U porodici Stevanović žive 4 generacije. Iako je svoja 3 sina i jednog ćerku uspio odškolovati, domaćin Ljubomir nema brigu ko će naslijediti rad na farmi bikova, po kojoj je on poznat u Semberiji već duži niz godina. A prilikom današnje posjete gradonačelnika Bijeljine, Ljubomir je naglasio da je ova godina počela dobro. Cijena otkupa tovnih grla je značajno veća u odnosu na prethodnu godinu, a prilikom izvoza mesa nema zastoja. Krenuo je otkup već u februaru u odnosu na prošlu godinu, gdje je otkup krenuo tek u junu, tako da očekujemo porast cijene i dalje tamo negdje u periodu juna i augusta. Sad se cijena kreće negdje od 4 do 4,30, što već naše potrebe zadovoljava. Upravo manjak obradivog zemljišta jedna je od kočnica u uzgoju bikova, jer su proizvođači prinuđeni da nedostatak hrane podmiruju dokupljivanjem gotove hrane, a pitanje zemljišta, prema riječima gradonačelnika, može biti riješeno u dogledno vrijeme, što je pored tržišta glavna podrška domaćoj proizvodnji. Možda će biti najveća posticaja ako uspijemo zajedno sa ministarstvom i vladom da im obezbedimo svima njima stabilan dio zemljišta, da mogu proizvesti više hrane i dovoljno hrane za potrebe svoje proizvodnje, a ovo što se radi na nivou Ministarstva za spoljne poslove i ekonomske poslove i trgovinu, da se obezbedi svake godine dio plasmana u zemlje kao što je Turska i neke druge zemlje, to je njima samo vjetar u leđe i neka sigurnost da imaju gdje plasirati. Mislim da u svoj toj priči gradska uprava mora naći svoje mjesto i kroz omogućavanje ljudima i zemljišta i dijela posjeca koji je moguć. Proširenje proizvodnje je krajnji cilj domaćina Ljubomira Stevanovića, jer ukoliko svoju djecu uspije zadržati na selu, njegova farma moći će biti proširena, gdje će se Stevanovići baviti ne samo uzgojem bikova, nego i proizvodnjom mlijeka.